sluša na Jadranu. Evergreeni na otvorenim terasama čini se davna su prošlost našeg turizma. Ljetni klubovi diskoteke promijenili su glazbene sadržaje. Mrtva utrka vodi se između popularne elektronske glazbe, ali i narodnjaka. Kakav je uopće glazbeni ukus prosječnog Hrvata ili, bolje reći, mladih koji uživaju u noćnim izlascima? Ali otkrivamo tko ove godine pobjeđuje na festivalima. Lada Marinović. Izgleda da cvijeće zaista cvijeta u glazbenoj karijeri Nives Celzijus. Ove godine osvojila je festivalsku nagradu publike za hit godine. Prašina se podigla, a pjesma Karanfili punila je medijske stupce. Tu opet dolazimo do tog jednog medijskog glazbenog pak komplota, gdje je naravno da je važnije ko ima kakve gačice i koliko je što otkrio na festivalu, nego kakvu pjesmu zapravo pjeva, ali bitno da ima igara ako već nema kruha. Općenito ovaj balkanski teren i plemena tu, i što se tiče bratskog plemena Srbije i što se tiče Bosne, to su jako male i kulturološke i civilizacijske i geografske razlike da bi se za nešto puno ščuđavali. Taj utjecaj istoka i harmonika na veliki dio kulture i ta kavanska kultura zapravo čudo je zašto se iko čudi kad dođe do infiltracije u pop. Bila ona manja ili veća, iznenađenja nikada dosta. Marko Perković-Thompson osvoje ovogodišnji Porin za hit godine. Takvo glasanje za Porina otkriva ovakvu ili onakvu stranu društva u kojem živimo, ne samo zbog krize, nego i zbog nekih drugih događaja još iz prošlosti, onih starih podjela na crvene i crne, lijeve, desne, partizane, ustaše itd. Ja mislim da je zapravo već nekoliko godina pogrešna odluka organizatora Porina da taj hit godine prepušta publici, ali ako je nešto diskografska godina, onda nije nagrada publike. I u tom slučaju, dakle ovogodišnjem, bilo je logično za očekivati da će ili pobijediti ili Thompson ili Jelena Rozga, čak i prije nego recimo Hladno pivo. To je stanje popularnosti na tržištu i eto, kad publika glasa, onda dobivamo takve odluke. Čini se da kada publika bira, lake note i rima dobitna su kombinacija. Na hrvatskoj estradi nikada nije dosadno. Trend turbo folka ne jenjava. Ta neka sprega između s jedne strane hrvatske estrade i s druge strane srpskog turbo folka definitivno postoji, ona nije ništa novo. Jedino što mi se čini da posljednjih nekoliko godina nekako su sve traženiji, dakle, hrvatske pjevačice koje koketiraju sa tim turbo folkom i nekim drugim žanrovima nego izvorne turbo folk pjevačice. O ukusima se ne raspravlja, ali činjenica je da malo hrvatskih izvođača danas živi od glazbe. Jedan od onih koji se mogu pohvaliti s velikom posjećenosti na koncertima je Ivan Zak. Moji koncerti su zadnje dvije godine od kad sam napravio promjenu svog glazbenog stila izvanredno posjećeni. I moram reći, evo, ja se ovim putem zahvaljujem svojim fanovima koji me stalno prate. Atmosfera na mojim koncertima je zaista usijana atmosfera od prve sekunde pa do zadnje. Lik koji pokušava sad promijeniti tu svoju šprancu koja je nekad koketirala s folkom, sad malo manje koketira s folkom, zato jer je ubacio više nekakvih diskoidnih ritmova i recimo malo urbanizirao izričaj, ali koliko je tome rok trajanja. U slučaju Ivana Zaka promjena se pokazala punim pogodkom. Obožavatelja ima više nego ikada, a smatra da je novi album doživio veliki uspjeh upravo zbog promjene glazbenog stila. Najprije sam pjevao nekakvu pop glazbu kao tinejdžer, onda su se stilovi malo promijenili, koketirao sam sa raznim istočnjačkim stilovima, pošto je to bio trend otprilike koji je trajao 10-15 godina. A cijelo vrijeme sam čuvao pjesme u ladici koje sam izdao baš na albumu Bolja od najbolje, koji je zapravo doživio veliki uspjeh. Na kraju krajeva, ako su brojke jedini argument, onda su u pravu. Davno je nekad, čini mi se, Glavan rekao da nikad ne treba podcijeniti ljudski neukus i tu količinu. Tako da u datom trenutku, ali dati trenutak čini mi se u Hrvatskoj traje zadnjih 20 godina, od rata. Tako da ovo nije ništa baš novo.
ljudima treba i lakše ulazi u uho ono što zahtjeva što manje podražaja i što manje aktivnosti pri slušanju nečega. Tako daj mi nekakvu najprimitivniju melodiju, nekakav najprimitivniji ritam, što gluplje zapravo, to bolje, s tim se može poistovjetiti određeni dio populacije koji ne zahtijeva baš nikakvu podražaj u glazbi. Budi čovjek dobre volje, želi svakom se najbolje. No ruku na srce, ima onih koji traju više od 4 desetljeća. Nikada nisu mijenjali stilove niti pravce, a uvijek su punili ne dvorane, već stadione. Danas u Hrvatskoj rijetki glazbenici mogu napuniti arene i doslovno dobro živjeti od pjevanja. Svatko sluša ono što je njegovu uhu najdraže.